Dakle, Coal Experience, odnosno doživi rudnik, je tura zamišljena tako da nakon posjetitelji što dođu na trgu Rašu, gdje ih dočeka vodič, posjete prvo kovarsku kuću Arsija, odnosno rudarsku kuću Raša, naš mali muzej rudarstva koji smo otvorili još 2019. godine, tako da se suoče sa prvim utiscima Raše, gdje će im biti ukratko isprezentirana ta povijest Raše. Dakle, sve te arhitektonske vrijednosti koje je osmislio Gustavo Pulitzer. Nakon razgleda same kovarske kuće Arsija, posjetitelji će onda u kovarskoj kući odmah vidjeti i suvenirnicu, gdje će moći otkupiti suvenire koje su handmade proizvodi od Meranije. Te nakon toga se zajedno sa vodičima upućuju svi u četvrti obrok, odnosno zgradu poznatu kao četvrti obrok iz razloga koja se koristila nekada za vrijeme dok je rudnik bio aktivan, gdje su rudari nakon izlaska iz same jame objedovali. U tom prostoru će turisti se presvući, gdje će dobiti adekvatnu opremu, onda se upućuju 100 metara obližnje okno, gdje ispred samog okna ih čeka vodič rudar koji će mu kratko prepričati priču, odnosno kratko prezentirati povijest samoga rudnika sa nekoliko tehničkih podataka, gdje onda kreće tura od 1,5 km u samu utrobu zemlje, gdje će biti ukupno 2 stajališta. Samo rudarsko okno je zamišljeno tako da u njemu obiluje mnoštvo rekvizita gdje će posjetitelji moći fotografirati se. Prilikom dolaska u samu veliku galeriju vodiči će im ispričati još malo detaljnije podatke i način same eksploatacije rudnika. Moći će vidjeti razno razne žile ugljena koje se protežu kroz vapnenačku stijenu koja se nalazi ovdje kod nas u Karloti. Te prilikom izlaska iz rudnika postoji jedna prostorija za sve one koji žele osjetiti još onako jedan ekstra doživljaj, a to je posjetitelji će moći u sam prostor ući da vide kako je biti u rudniku bez osvjetljenja, to je naravno za one koji budu htjeli, naravno uz rudarsku pratnju. Nakon toga se izlazi 1,5 km opet iz samog potkopa Karlotu. Turisti se vraćaju sa svojim vodičima nazad u četvrti obrok, gdje ih svih čeka okrijep sa vodom i sa hladnim jelom naših tradicionalnih poznatih istarskih proizvoda.